večer gledate Newsflash, Glas Amerike na hrvatskom jeziku. U još jednom istupu na temu ekonomije američki predsjednik George Bush izjavio je da je njegova administracija poduzela sustavne i odlučne korake kako bi riješila trenutnu financijsku krizu. Predsjednik Bush vladine je mjere nazvao odlučnima, dodajući da će proći još neko vrijeme prije nego li one počnu davati rezultat. Prema predsjednikovim riječima, Washington djeluje u koordiniranom naporu s drugim vladama diljem svijeta, te se planiraju daljnje konzultacije na sutrašnjem sastanku s predsjednikom Francuske i drugim čelnicima. Ovo je inače bilo 34. predsjednikov istup na temu ekonomije od izbijanja krize sredinom rujna. U međuvremenu većina europskih i azijskih burzi danas je poslovala u pozitivi. Američko ministarstvo pravosuđa potvrdilo je da je pokrenulo istragu nedavne propasti Washington Mutuala, najvećeg kraha neke američke banke u povijesti. Ova videosnimka pokazuje kako su čelni ljudi ove banke 2006. godine slavili novu strategiju agresivnog odobravanja kredita s visokim rizikom i promjenjivom kamatnom stopom. Već sljedeće godine, s usporavanjem tržišta nekretnina, Washington Mutual zapao je u krizu teške milijarde dolara, jer su riskantni krediti građanima, koji ih nisu ni smjeli dobiti, postali nenaplativi. Prije kolapsa kompanije, direktori Washington Mutuala zaradili su milijune dolara, a mali dioničari, Teda i Ben Hughes iz San Francisca, velik dio svoje ušteđevine, 27.000 dolara, investirali su u tu banku i sve su izgubili. Američki predsjednički kandidati John McCain i Barack Obama danas nastavljaju sa svojim kampanjama i to u saveznim državama koje se smatraju presudnima za ukupnu pobjedu na izborima. Sinoć su međutim nazočili jednoj humanitarnoj večeri u New Yorku gdje su umjesto uobičajenih optužbi razmjenjivali šale. Na godišnjoj svečanoj večeri s kojoj prihod odlazi katoličkim humanitarnim organizacijama, John McCain i Barack Obama do suza su nasmijali okupljene u hotelu Waldorf Astoria. Ne mogu se oteti dojmu da neki ljudi ovdje rade u prilog moje kampanje. Baš mi je drago da te vidim večeras. Mnogi među vama znaju da me otac nazvao Barack. Ono što možda ne znate je da to na Svahiliju znači onaj tamo. Srednje ime Hussein dobio sam pak od nekog tko očito nije znao da ću se jednog dana kandidirati za predsjednika. No nije sve bilo šala. Obojica kandidata izrazila su štovanje jedan drugome. Nema nas puno Amerikanaca koji su služili u ovoj zemlji s istom požrtvovnošću, časti i vršnošću kao senator McCain. On nije bez razloga inspirirao toliko ljudi u svojoj stranci, a i šire. No izvan uljudnosti na sinoćnjoj večeri brutalna kampanja se nastavlja. Neki glasači dobili su snimljenu telefonsku poruku Johna McCaina u kojoj se kaže: zovem vas da vam priopćim da je Barack Obama blisko surađivao s domaćim teroristom Billom Ayersom, čija organizacija bombardirala američki kongres, Pentagon, dom jednog suca te ubijala Amerikance. U međuvremenu dnevnik Washington Post podržao je Baracka Obamu za predsjednika ustvrdivši da on ima potencijal da bude veliki predsjednik. U današnjem redakcijskom komentaru izražavaju se rezervacije zbog Obaminog pomanjkanja iskustva u politici na nacionalnoj razini, no tog demokrata iz Illinoisa također se hvali kao čovjeka otvorene inteligencije koji je iskazao hladnokrvno držanje tijekom dugačke kampanje. Urednici Washington Posta tvrde da će Obamin ekonomski plan usmjeriti zemlju ka pravednosti i fiskalnom zdravlju. Dnevnik iz Washingtona pohvalio je i senatora Johna McCaina kao silu za principijelnost i dvostranačku suradnju, ali se navodi da on nije iskazao koherentni politički plan tijekom kampanje. Premda većina anketa sugerira uvjerljivu prednost Baracka Obame pred Johnom McCainom, demokratski predsjednički kandidat na skupu u New Hampshireu izrazio je oprez. Upravo sam ovdje s pomoć moje velike prijateljice i pristaše Hillary Clinton naučio da se ne možete opustiti, ne možete preveliki značaj pridavati anketama. Clinton je New Hampshireu porazila Obamu u stranačkom nadmetanju za predsjedničku nominaciju. Hvala što ste bili s Glasom Amerike. To je bilo sve za večerašnju emisiju, ujedno i sve za ovaj tjedan. Iz Washingtona vam želimo ugodan vikend i nadamo se da se vidimo ponovno u ponedjeljak.